Evo vas dvije, vi se međusobno sigurno zovete cure, osim ako niste sestre, onda bi bilo čudno. Niste sestre, šta ste, prijateljice? Dobro, otkud se znate vas dvije? Otkud se vas dvije znate? No, slobodno recu, pa nije. Ha? Komšinice, ooo! Da prevedem ovaj što sluša Vlatka Štampara, susjede. To je čisto međimursko. Komšinice, i cijeli život živite jedna kraj druge ili tek u odrasli, koliko, mislim, mlade ste, sva smijem pitat, koliko godina imate? Ja 27. Ja 27? 21! I koji ti je 27 godina, koliko je te, koji je tek bio najljepše razdoblje života, ovih prvih 6 godina? Radite skupa ili išli u školu, nešto tog tipa? Tek ćete u školu, neće ona 27 godina. Za nju je gotovo, ona ako ne pismena više neće. Ne samo X ostaje da napiše. To moja baba je, ona je znala X staviti to i to. I gledala National Geographic dokumentarce, baba gledala dokumentarce kako vidi životinju, tako govori, jel se ovo može jest. Šta god, žirafa vidi vratine. Tek ćete skupa početi raditi, pretpostavljam, ili našli ste posao? Ne, početi. Tek ćete početi živjeti jedna blizu druge, ali se znate kao komšinice. Ovo nije dogovoreni brak, ovo je dogovoreno komšinstvo, jebate. Što su vam čače i mate dogovorili, ono, vas dvije ćete jednog dana živjeti jedna do druge. Kako dobro je došlo? Ja pitam gdje ste se upoznali, tek ćemo početi živjeti. Ja se vi znate, ti znaš kako se ona zove. Ona ima 21 godinu, ona je još blizu ovom zabranjenoj zoni. Ti od 21 godinu, kako se ona od 27 godina zove? Sjeti se. Ne, ozbiljno te pitam. Mislim, nemam žene, pa da nekog sam upoznao, ono... Ja što ženi predstavim da ona na mene luda je bila za mnom. Antonija, a ti si? Ana. Vas dvije super da živite jedna kraj druge. Bože dragi, a kad ćete početi živjeti jedna kraj druge? Jel to samo maštarija, jel što ti stvarno? To neko sanjo. Vi vjerujete u horoskop, ste čitali u novinama, kao vidi, mi ćemo živjeti jednom jedna kraj druge. Odakle se znate ako niste živjeli nikad skupa? A oni uređuju kuću do vaše. Vi ste se tek upoznali, ono. Ona bolje zna majstora nego tebe. Mislim, majstora, budimo realni, to stari uređuje. Stara ga dirigira, a on radi. Jel' tako, da? Dobro, imate neki posao ili... Imate, gdje radite? Ti u trgovini, a ti? Za sve koji znaju zlatni luk. Ona baš prezentirala, jel? Recimo, ja ne znam, koji kurac je zlatni luk? Neki zvuči ko restoran ili zlatara. Restoran, a? O, pa fino, kakvu hranu tamo imate? Mislim, ja sam malo gladan, pa onako...